Tijekom 20. godina 20. stoljeća Ivan Meštrović kupuje parcele na istočnom dijelu Splita, gdje je odlučio sagraditi ljetnu rezidenciju za svoju obitelj. Kuću na Mejama gradi od 1931. do 1939. a već od 1932. ovaj prostor postao je omiljeno prebivalište obitelji Meštrović. Unatoč tome što se Meštrović htio trajno smjestiti ovdje, njegova želja nažalost nije ispunjena, te nakon njegovog odlaska iz Hrvatske kuću nastanjuju različite obitelji, njegovi rođaci i prijatelji. Kuću je gradio s posebnom namjerom da zadovoljava tri njegove potrebe. Tako da je stambeni dio u bočnim krilima, dok centralni dio kuće rezerviran je za izlaganje, a i treća potreba je zadovoljena u vidu prostora gdje je radio. Pri realizaciji pomogli su mu arhitekti Horvat, Biredić i Kaliterna, a građevinski poduzetnik Marin Marasović sudjelovao je u samoj izvedbi. Svoju namjeru da ovaj prostor sa ostalim nekretninama daruje Republici Hrvatskoj realizirao je u siječnju 1952. godine. Muzejski prostor Galerije Meštrović otvorio je svoja vrata posjetiteljima 9. rujna 1952. godine. Možemo vidjeti Meštrovića i kao arhitekta, i kao kipara, i kao slikara, ali i kao obiteljskog čovjeka. Vidimo njega sa članovima njegove obitelji, među kojima bih ja najradije izdvojila listu njegove majke, koju on potpisuje sa moja mamica, i koja ima ovu specifičnu maramu na glavi, koja se naziva okruga i koju su nosile sve žene njegovog drniškog kraja, a koju on kasnije i često upotrebljava kao motiv i u drugim skulpturama koje vidimo već i u samom blagovaonici i na ovim predivnim karijatidama koje čuvaju obiteljsko ognjište, te Bogovist Hrvata gdje je njegova majka i nošnja koju nosi ostala inspiracija za prikaz cijelog naroda.